Radi se o tome da je Internacionalni univerzitet Travnik, odnosno Sveučilišni fakultet Travnik u Travniku, želio dati svoj doprinos povodom obilježavanja dana općine Travnik na način da ukaže na potrebu povećane svijesti opasnostima u prometu za učenike srednjih škola 3. i 4. godine, a osobito one koji imaju vozačku dozvolu i koji su kao mladi krenuli u promet i koji kao takvi su bili u prometu. Želio smo na takav način ukazati na pogibeljnost uslijed nedostatka vozačkog iskustva, uslijed mladolikosti, znači nedovoljne starosne dobi i uslijed jednog rizičnog ponašanja koje je rezultat nedovoljne zrelosti i nedovoljne osviještenosti mladih ljudi u prometu na cestama, jer svjesni smo da svaki dan dolazi do stradavanja, a na ovakav način daćemo sigurno doprinos koji će, očekujemo, imati dalekosežne posljedice i učinke na svijest mladih ljudi, ako ništa drugo da budu svjesni posljedica i da sukladno tome se ponašaju odgovorni u prometu.